imamo slučaj pravosudnog voajerizma, gdje su podaci iz praćenja, ili ne, biti to čak nije ni praćenje, to je izlist svih mogućih poruka gospođe Rimac u tom trenutku sa svim ljudima koje ona kontaktirala, koje netko, ne znamo tko, ali netko ko ima uvid u te podatke, krug ljudi koji imaju uvid u te podatke je jako mali i jako uzet, vrlo mali, vrlo uzet, ih je ljubazno dostavio jednoj medijskoj kući, a vidimo malo prije i nekoj drugoj medijskoj kući. Sada te medijske kuće objavljuju podatke u javnom interesu kako bi malo pratili pravosudni voajerizam. I u vezi ovoga, koliko se nama čini, koliko nam je poznato, nije poduzeta nikakva procesna radnja u smislu nekoga procesa protiv gospodina Turudića. Dakle, pokušaj kojima sada svjedočimo, od predsjednika Republike, od onih koji neovlašteno puštaju ovakve podatke iz pojedinih spisa u javnost i čitavog niza oporbenih aktera, da spriječe izglasavanje kandidata za novog glavnog državnog odvjetnika u Hrvatskom saboru su bez presedana. Ja sam doživio dosta toga zadnjih 8 godina, ovako nešto što nismo imali nikada. Međutim, nakon temeljite analize i rasprave i vrlo otvorenog razgovora koji smo imali ovdje, mi ostajemo pri svom stavu. Za nas je relevantno ono što smo po zakonu i po transparentnoj proceduri mogli znati. Dakle, tražili smo SOA, što se tiče provjere. SOA nam je dala rezime svih dosadašnjih sigurnosnih provjera i kad to pročitate, zdravorazumski, nema nikakve prepreke da gospodin Turudić bude predložen za glavnog državnog odvjetnika. To je argument broj 1. Argument broj 2. Za razliku od onih koji su ove voajerske poruke dali nekim medijima, mi recimo te poruke vidjeli nismo. Dakle, ja kao predsjednik vlade nemam uvid, a niti običaj, tražiti protuzakonito neke službe da mi daju izliste SMS-a, poruka ili ne znam čega, ljudi koji su uključeni u mjere nadzora njihove elektroničke komunikacije, u konkretnom slučaju, mislim na gospođu Rimac, pa i sve ljude koji su bili u komunikaciji. Dakle, ovdje vidimo jedan ozbiljan iskorak, negdje nekih potpuno anonimnih, od nikoga izabranih i krajnje očito zainteresiranih ljudi da svojim potezima utječu na političke procese.